gospodin Bosilj je, mislim da je bio kod vas, pa je rekao slično kao što sam ja rekao. Znači, ne znamo što će biti. Ne? Znači, što kad se cijela priča završi i kaže se da tu nije bilo kaznenog djela? Što onda? Imaćemo isto, istu situaciju ko s imaćemo ćemo tužbe, koje naravno možda onda neće brinuti gospodina Istara, jer on neće više biti direktor Varkova. Znači, to je za mene jedan potes koji meni nije pretjerano mudar znači on je možda politički oportun